Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli u video lekciju iz tjelesne i zdravstvene kulture. Moje ime je Ivana Peršić, te ću vas danas provesti kroz ovu video lekciju koja je namijenjena učenicima četvrtih razreda srednje škole. Ovo su odgojno-obrazovni ishodi. Na današnjem satu iz cjeline specifičke motoričke vježbe provest ćemo određene aktivnosti. Naučit ćemo planirati i programirati fitness sadržaje kroz određene modalitete rada kao što su superset, triset i gigaset. Ovo su ishodi današnjeg sata. Ukoliko vježbate od kuće, osigurajte prostor, prikladno se obucite, pripremite bocu s vodom i potrebne vam rekvizite. Pročitajte koji su rekviziti potrebni za današnji sat. Naučimo nešto o modalitetima rada koje ćemo primijeniti na današnjem satu. Superset je set koji se sastoji od dviju vježbi unutar seta koje se izvode jedna za drugom. Prije prelaska na novi set, svaki se ponavlja tri puta. Triset je kombinacija triju vježbi koje se izvode jedna za drugom. Tri su različita triseta. U gigasetu set se sastoji od četiriju ili pet vježbi. Prije prelaska na novi set, svaki se ponavlja tri puta. Neovisno koji modalitet primjenjujemo, nakon određenog seta slijedi pauza, te je potrebno kombinirati vježbe različitog utjecaja. U supersetu ćemo imati četiri seta. Svaki set sastoji se od dvije vježbe. Svaku vježbu učenik provodi naizmjenično tri puta. Nakon toga prelazi na idući set. Svaku aktivnost provodi u vremenu od 25 sekundi, a pauze su u trajanju od 5 sekundi. Pauza između setova, vrijeme koje nam je potrebno za objašnjenje i demonstraciju sljedećih dviju vježbi. U trisetu ćemo provesti tri seta. Svaki set sastoji se od tri vježbe koju učenici izvode naizmjenično ponavljajući navedenu vježbu tri puta. Nakon toga prelaze na idući set. Vrijeme izvođenja svake vježbe je 25 sekundi, a za promjenu radnog mjesta potrebno je 5 sekundi.
U Gigasetu ćemo provesti dva seta. Svaki set sastoji se od četiri vježbe koje učenici izvode naizmjenično ponavljajući navedene vježbe tri puta. Nakon toga prelaze na idući set. Vrijeme izvođenja svake vježbe biti će 25 sekundi, a za promjenu radnog mjesta biti će im potrebno 5 sekundi. U videozapisu prikazane su i modificirane vježbe. Učenici neka primjenjuju one koje im više odgovaraju. Budite i dalje tjelesno aktivni. Došli smo do kraja današnje video lekcije. Lijep pozdrav svima.